Za polikliniku Arena saznala sam na Velesajmu prilikom prezentacije stomatoloških poliklinika. Odabrala sam zbog toga jer sam pogledala još recenzije na internetu i blizu mi je poliklinika. Moji radovi su se sastojali od krunica i s obzirom da je bilo vađenje zuba, trajalo oko mjesec dana, a samo postavljanje krunica je bilo dovoljno tjedan dana. Uvijek sam se bojala zubara, međutim susret sa ovom poliklinikom Arena i cijelim timom, posebno dr. Đodan, oduševili su me i jednostavno sam se prepustila sa sigurnošću da neće boljeti kao što me prije. Ne, nije me boljelo, to stvarno, zato bi preporučila svima Arenu. Još jednom pozdrav i zahvaljujem cijelom timu Arene, a posebno pohvaljujem i preporučujem doktora Lukasa Đodana. Možete se bez problema prepustiti u njegove sigurne i stručne ruke.